Ej, bok ljudi, ja sam Anđa, danas je 2.1. ove divne nove godine koje sam odlučila da će mi biti najbolja do sad. Da. Recimo, ja već sjedim tu pola sata i gledam da mi sama ne od sunce, jer je fakat predivno za snimanje. A nemam nikakvu ideju o čemu bi govorila. Ali prije sam bila u mislima da nije mi čudo, 261. video istrošila se, nemaš više ideja, iscrpila si teme. Ali to je glupo, jel da? Zato što svaki dan možemo reći nešto suvislo, barem 5 minuta. I to je bila pretpostavka zašto sam počela snimati video. Druga stvar, htjela sam se pojaviti u svom životu svaki dan. Dakle, da li je to onda dovoljno? Samo showing up, pojavi se. Da, danas nemam nikakvu temu. Učimo sile i intencije. Našla sam da je to najjača sila u svemiru. Da sva živa bića imamo intenciju u sebi. Dakle, ne možemo je dobiti ni izgubiti. Možemo se sam preklopiti na tu energiju koja postoji već u svemiru. Recimo, embrio ima intenciju da postane žena ili muškarac, a žir ima intenciju da postane hrast. Ili ne znam, bilo koja sjemenka ima intenciju da postane ta voćka ili plod ili biljka, već koju ona ima. I sad, jedan od čovjek ima svoju slobodnu volju, što znači da moja intencija je bila da postanem odrasla žena, ali da li ću ja postati snažna, uspješna, moćna, nesalomljiva žena ako se spojim, mislim kako bih mogla biti, ili ću povjerovati da mi nisu baš dobre karte pale ovaj život i možda ću prečekati sljedeći. Dakle, navodno je dovoljno da se priklopiš na tu silu. Užasno je isto bitna sila naša imaginacija ili naša mašta, jer s njom mi, to je naše najmoćnije oruđe za kreaciju svog života. Dakle, da, baš mašta, baš mašta. Baš kao budi realan, nema biti, a zapravo cijelo vrijeme isto smo stalno u mašti ili zaključujemo najgore moguće scenarije ili zaključujemo najbolje. Dakle, sve je mašta, sve sebi iskreiraš, htio ili ne, ne možeš prestati, to radimo od kad smo se rodili. Tako sam danas sjedila, nakon što sam se digla, sjedila sam s namjerom da budem, da napravim svoj trening. Zamislila sam trening, zamislila sam što ću sve napraviti, zamislila sam kako će to izgledati. I hop, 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 ja sam brzo odradila trening. Čak je i kraće trajao nego inače.
brže mi je prošao. Isto je trajao. Ja sam skužila, da, fakat. Fakat. Tako su jedno nastalo i mojih 261 video. Što sam ja imala namjeru da ću ja snimit 365 videa, dakle 365 dana. Ću se pojaviti u svom životu. To jednostavno ide. Neki dan me neko pitao, ajme diviti se, kako uspijevaš kreirati sadržaj. Tako često, svaki dan. I sad, kad to tako gledam, onda mogu otprilike sama sebi objasniti moć namjere, snagu namjere. Koja te jednostavno fakat ponesi. Fakat postoji ta sila u svemiru. Ako se samo uštekaš, imam ovu namjeru, imam ovu namjeru, neću se ometat sa duhomornim mislima o tome kako možda neće uspjeti imati tata pretoliko. Nego ću samo brijat i nabrijavat se, ja želim to i ja želim to i fakat sve se složi da ti to i uspije. To je snaga namjere. Sam našla neku super usporedbu. Zašto je ljudima trebalo tako dugo vremena da skuže da željezo može plutati? Da skuže ako je... Ne znam, njegova masa manja od vode koju će istisnuti, onda pluta. I dugo im je trebalo, navodno, zato što su bili fokusirani na to da se to ne može. Ali ako se fokusiramo na to, idemo naći najbolje rješenje, idemo naći najbolje rješenje. I to su uspjeli otkriti. Snaga, namjera. Da. Razmišljam isto o New Year's Resolutions, odlukama novogodišnje, nove godine nemam odluku. Da, imam nekakve namjere. Ove godine ću biti ljubav, bit ću voljena. Bit ću sretna, bit ću uspješna, bit ću zahvalna. Ove godine ću dobivati ljubav, zato što sam ja ljubav. To je moja odluka. Ova godina će mi biti najbolja do sada, da vidimo sada snagu moje namjere. Već drugi dan je fakat odlično. Vidimo se sutra. Bye.